okupili smo se ovdje na mjestu koje zovemo Jelačić Vrelu, na mjestu koje za nas ima ne samo povijesno, već i kulturno značenje. Nazvano je imenom jednog od najvećih i najznačajnijih sinova u povijesti hrvatskog naroda uopće, a presudno ovim krajima gdje su naši preci, a i mi u novijoj povijesti, bili podvrgavani mnogim fizičkim i psihičkim torturama, pa čak i s ciljem da se hrvatski narod nestane s ovih prostora. Nismo bili jednaki s ostalima, zato su mnogi otišli u tuđi svijet tražeći samo to da se zaposle, puno puta i na neadekvatna radna mjesta, ali s ciljem samo da rade. Svemu tome došao je kraj. Po završetku Domovinskog rata osjetili smo velik ponos i dostojanstvo. Velika većina hrvatskog naroda se vratila na svoje ognjišta bez obzira na to što su nam kuće po selima, a i objekti u našem Topuskom, bili devastirani ili potpuno uništeni, zapaljeni ili minirani, sve jedno. Mi smo tu. Obranili smo naše kuće i živimo slobodno. Ovim izrečenim dala sam uvod u govor gospodina Mirka Ožanića, umirovljenog učitelja hrvatskog jezika i povijesti, dugogodišnjeg ravnatelja osnovne škole Vladimir Nazor Topusko, osobe koja svojim radom zadužila naše selo i širu zajednicu. Molim gospodina Ožanića da mi se pridruži. Drage Vranovljanke i Vranovljani, dame i gospodo, Hrvatice i Hrvati, štovani gosti, cijenjeni uzvanici, izuzetno mi je zadovoljstvo što vas sve skupa mogu najtoplije pozdraviti. Čast mi je da pozdravim među nama najstarijega, nama svima znanog prvog ratnog načelnika profesora Milana Abramovića. Koristim priliku da najsrdačnije pozdravim sve naše, ma gdje god bili, od Australije, Skandinavije, sve do Sjeverne i Južne Amerike. Mnogi od njih nisu nazočni, ali raduju se ovom okupljanju i dozvolite mi da vam prenesem poruku rođaka Ivana Ožanića u njihovo ime. Citiram. Raduje me da naša mladost zajedničkim naporima uljepšava naše selo. Dragi Mirko, kad im se budeš obraćao na proslavi sela, molim te, uruči našim Vranovljanima i gostima i naše pozdrave i dobre želje. Vi koji ste imali sreću ostati na rodnoj grudi, zaslužujete svaku pohvalu i poštovanje. Lako je reći da voliš svoju domovinu, drage ljude, negdje iz daleke tuđine. U većini slučajeva to su samo prazne riječi. Domovina kao otac i majka, brat i sestra, rodbina i prijatelji dijele radost i tugu, brinu se za svoje stare, tu su na sprovodima, vjenčanjima i na sličnim proslavama za koje se cijelo selo priprema. Ona Vicina pjesma, to je tvoja zemlja, tu se gradi dom, ima duboko trajno značenje. Nadam se da će uz tebe biti nazočni Milan Abramović i Janko Kutrić. Pozdrav svima. I ovo je potvrda da što si god stariji i dalje od doma, da sve više čezneš za njim. Stoga u buduće bilo bi lijepo i tu činjenicu imati u vidu. Štovani prijatelji, danas se okupismo kako bismo se družili, evocirali uspomene, sjetili sa poštovanjem naših starih koji su sanjali nedosanjane snove. Zato imam namjeru pokušati probuditi naša saznanja o tome tko smo, što smo, odakle smo, koji su nam korijeni, što nam je to zajedničko, uzajamno, koji su to sustavi etičkih, moralnih vrijednosti, što nas čine ljudima. Da bismo lakše razumjeli sadašnjost, vidjeli budućnost, kažu neki učeni ljudi, dobro je poznavati prošlost. Zato prošećimo kroz stoljeća, prije toga poprimo se na veliko brdo, pogledajmo prema sjeveru i što ćete vidjeti? Nama najljepši dragulj ovoga svijeta, našu Vranovu. Znate onu pjesmu?
sva su sela opasana žicom, branovi na plavom ljubičicom. Kažu da su i bogovi voljeli vino, i ne samo oni. Nekad davno Vranovljani, koji su bili prije nas, bojali su ga. Sadili su branu lozu, brana loza, brana vina, branovina. Ima nas koji volimo vino, ali ne volimo je saditi. Da, ščučurila sa tu podno brda velikoga, tu nekih 80-ak i nešto kuća, malo selo, a veliko ime. U životopisnom kraju, u polukruženju rijeke Gline, pitoma dolina, sa sjevera šumovita pozadina bogatim hrastovim, bukovim i kestenovim galovim raslinjem. Ako se tome doda ugodna klima, nekoć prepoznatljiva četirigodišnja doba, bogatstvo flore i faune, onda nije čudo što život u ovima prostorima teče od davnina. O dalekoj prošlosti teško je govoriti, jer nema povijesnih izvora. Možemo nešto reći na temelju materijalne kulture i povijesnih izvora. Ali znamo je da ovaj prostor bio nastavljen još u prapovijesti na lokalitetu Lončarevca, Turske Kose, na vrlo visokom civilizacijskom nivou. Slijedi dolazak Rimljana, koji su iza sebe ostavili bogatstvo, bogatu civilizaciju, kulturu čije tragove što danas nalazimo, a potom početkom 7. stoljeća na ove prostore dolaze Hrvati. Ako su Hrvati naselili prostor od Drave do najljepšeg mora na svijetu, Plavoga Jadrana, zasigurno naseliše i ove prostore i dijeliše istu sudbinu sa svojim knezovima i kraljima sve do bitke na Gvozdu 1098. A poslije pogibije Petra Svačića, 1102. godine 12 plemena kraljevine Hrvatske potpisuje takozvanu Pacta Conventum i s Mađarima ulazi u personalnu uniju. Tada Hrvatska definitivno kroz dugi period gubi dio svog suvereniteta, u punom smislu vraća ga tek 1990. Mi smo ta generacija. U međuvremenu ovim prostorima dolaska Hrvata protutnjalo je mnogo vojski, Huna i Tatara. I ko sve ne. U to vrijeme srednjeg vijeka po nekim saznanjima predaje naziva po katastarskim i gruntovnim knjigama naselje Vranovina nije bila na današnjem lokalitetu. Bili su to Čardaci na Čaškim dijelima, crkva na Mokroj Bašći Marka Butine, groblje iza pogroblja na Morskim Bašćama, a mlin je bio u okolici. Dolaskom cistercita u Topusko početkom 13. stoljeća na poziv mađarskog hrvatskog kralja Andrije II. Osniva se opatija Topusko i Vranovina postaje jedno od posjeda opatije. To zasigurno za Vranovljane kao i druge imalo je više slovno značenje. Biće da je ovaj prostor u to vrijeme bio dobrostojeći, bio je vjerojatno mnogo ljudan kad su se gradili onako monumentalno crkveno zdanje katedralnih razmjera u gotskom stilu. Cistercijanci su bili poznati polodjelci, stručnjaci za isušivanje močvara, natapanja polja obradu zemlje. Imali su smisla u mnogo čemu pa i u trgovini. S obzirom na neposrednu blizinu Vranovine, jednom takvom urbaniziranom crkvenom i svjetlovnom centru, vjerojatno u sve obaveze imali su i svekolike koriste. Period mira i blagostanja na ovim prostorima narušit će nestoga i nemir hrvatskih staleža, kao i feudalna anarhija u Europi, što koriste Turci, i domicilno stanovništvo što nije palo u roblje, pobjeglo je u sigurnije krajeve. Tako su se vjerojatno i naši skrasili negdje sjevernije. Od definitivnog pada Topuskog 1592. i bitke Kosica Siska 1593.
pa sve do Karlovačkog mira 1699. bilo je mračno doba. Crni dani vranovske povijesti na ovim prostorima, život je nestao, stao, gotovo čitavo stoljeće nije bilo spomena. Tek nakon poraza Turaka pod Bečom 1683. i sklopljenog mira 1699. prestala je veća ratna opasnost i počelo je mirnije razdoblje i stvaranje povoljnih uvjeta za novi život na ovim prostorima. Početkom 18. stoljeća zagrebački biskup kao zakoniti nasljednici feudalnih posjeda Zagrebačke crkve, pa i posjeda opatije Topusko, započinje proces naseljavanja Topuskog i okolice. Već negdje oko 1700. kreće se sa hrvatskim selom, a potom slijedi samo mjesto i prvi prsten sela oko Topuskog, i to isključivo s Hrvatima rimokatoličke vjere. Dakle, negdje u prvoj polovici 18. stoljeća dolaze naši preci na ovu današnju lokaciju. Oni su imali novu viziju i logiku kad su odustali od stare. Od groblja pa uzbrdo prema Velikom brdu postojno i sustavno osvajao se prostor. Vjerojatno, jedan od razloga bilo je vizionarsko gledanje racionalnog korištenja relativno malog prostora. Ako je stara Bančekova kuća građena od hrastovine iz barica, što ima i praktičnu vrijednost, istovremeno krčenje i gradnja je dovoljan razlog za takvo opredeljenje. Bio je to proces izuzetno dug, težak i složen, popraćen svim ljudskim tegobama. Ko su ti naši predelitori? Bili su obični ljudi, smrtnici, koji su na prostorima Gorskog Kotara, Primorja, Like, Gornjeg Pokuplja, na prenapučenom prostoru, rezultiranom prethodnim turskim zulmima, izuzetno teško živjeli, i sada im je ovo bila prilika i dar neba. U enciklopediji hrvatskih prezimena vidimo da naša prezimena vuku kojene iz jednog od tih prostora. Prolazila su desetljeća, a da nije bilo bitnih pomaka. Jačanjem vojne krajine i osnivanjem 10. Vranovske kompanije, prve banske pukovnije sa sjedištem u Velikoj Vranovini, te ulaskom opatije Topusku u njen sastav, Vranovina kao mjesto stječe nove pogodnosti za razvoj. Postaje u izvrsnom smislu administrativno, vojno i gospodarsko središte. Tu se tuži, žali, sudi, snose se sankcije. Sredinom 19. stoljeća otvara se rudnik uglja, Velika Vranovina. Uskoro talionica željeza, razvija se zanatstvo, trgovina. Vranovljani se mahom zapošljavaju i njihova egzistencija više nije isključivo ovisna o plodjelstvu. To je prvo naselje na ovim prostorima koje po svojoj socijalnoj strukturi postoje radničko, polodjelsko, seljačko naselje. S obzirom na novo zaposlene stručne radnike i činovnike koji dođeše iz neposrednih i iz naprednih i urbanih sredina, te njihov kulturoški i civilizacijski kredo, to je za naše seljane bio nova mogućnost svekolikog razvoja. Negdje u to vrijeme, uz svesrdnu pomoć i angažman rudnika, gradi se kapela u kojoj rudničari hodočaste na Svetu Barbaru na svoj dan. Negdje u isto vrijeme počinje znatni razvoj lječilišta i s obzirom na neposrednu blizinu sela, to je za naše ljude nova mogućnost. Ovdje, tu na ovoj lokaciji, gradi se naš izvor posvećen Banu Jelačiću, mnogoznačajne simbolike, ali kulturnih i turističkih vrijednosti. 1882. dolazi do razvlačenja vojne krajine i na mjestu sjedišta kompanije osniva se šumarija koja daje novi sadržaj. 905. do 908. traje izgradnja vodovoda iz Velike Vranovine za Topusko, kojim se prilikom za njegove potrebe gradi nogostopni most preko Gline, što u prometnom povezivanju znači mnogo.
Zahvaljujući tom spektru prirodnih resursa i zahvalne lokacije, te gospodarskih subjekata, Vranovina se našla u povoljnoj situaciji u odnos na susjedna sela. Valja napomenuti da su ti rudarski poslovi bili izuzetno teški, a slabo plaćeni, no naši su ljudi to stoički podnosili. Početkom 20. stoljeća, pojavom prvog oruđa na ovim prostorima, sječke u Vranovini, za usitnjavanje zemlje, zahvaljujući u to vrijeme u Dalmaciji najpoštovanijem vinogradaru i poljodjelcu, rođenom Vranovljanu, suradniku mnogih svjetskih poljoprivrednih časopisa, po kome je danas u Zadru poljoprivredna škola nosi njegovo ime, te uporaba novog sjemena i nove pasmine stoke napravljen je veliki iskorak kako u tegovnom smislu, tako i u prinosima. Uskoro počinje Prvi svjetski rat i mnogi odlaze nerado na razna bojišta. Oni koji su se uspjeli spasiti vraćaju se s gorkim iskustvima. 18. završava, zaživjela je Versajska Jugoslavija, mnogi su je doživjeli kao tamnicu naroda, a zapamtili su je po ekonomskoj krizi i zategnutim međunacionalnim odnosima. Vranovljani posebno pamte smrt Stjepana Radića, 28. ustoličenje nasljednika Mačeka i one posprdne rugalice Šic, što je rezultiralo buntom novonastale mlade generacije 30. godina koji su rekli basta. Supostavioši se čvrstom bratskom zagrljaju, služeći se raznim metodama pa i metodama šakanja, te čuvenom pošencijom vozeći starog šetana na zaprežnim kolima upregnutih u 6 pari volova u crkvu u Topusko na krunisanje. Bio je to odgovor na neke događaje tog vremena. U takvom ozračju počinje Drugi svjetski rat. Podjela hrvatskog korpusa na dva pola najgore je što se moglo dogoditi jednom narodu. Nesagledive posljedice koje trpimo i danas. Početkom lipnja 42. partizani prvi put ulaze u Vranovni. Strah, panika, bježanija, epilog, nekoliko poginulih, batinanih, mnoštvo zapaljenih kuća. Ratne godine nose sve ono što pošla strata sije. U tom beznađu dolazi završetak zapamćen po stravičnim stradanjima, neljudskim i nehumanim odnosima, patnjama koje samo ljudski um može smisliti. 1945. u memoriji našeg puka križni put ostao kao kalvarija našeg naroda. U vihoru tog rata poginulo je 35 naših sugrađana, od toga 46 vojnika, od kojih 31 na križnom putu bez suda. Biće to dani pamćenja po lovu na ljudske glave, po metodama i sredstvima tikve likvidacije pobjednika u realizaciji svojih ciljeva, trpajući ih po zatvorima gdje su ti jadnici spoznali učinkovitost bestijalnosti. Poratni dani ovoga pouka pritisnuti neimaštinom, bjedom, bili su prožeti snažnim emocijama, ratnih stradanja, ali i nadom i obećanjem o bolje sutra. Običan mali čovjek opterećen životnim nedaćama, boreći se s teškom svakodnevnicom, u drugi plan je stavljao neke više ciljeve i ideologije, boreći se za osobnu i obiteljsku egzistenciju. 50. godine obilježeni su u Vranovini prvim velikim valom se obje u glavu na prostor oko Petrinje i Siska. 60. godine znanje su poselili u evropske i prekomorske zemlje. Oni koji su ostali egzistenci su uglavnom osiguravali iz raznog odnosa dok im je poljoprivreda bila sekundarnog značenja. U takvim teškim emocionalnim i političkim prilikama taj narod je smogao snage, prije svega duhovne, da se izdigne i da prkosi svim nedaćama. Snagu vjere, kulture, običaja, nacionalne svijesti pretočili su kroz svoje zajedništvo u kosebi, žetni, svadi, pogrebu, čijanju i trevu.
Bio je pomiješan jecaj naših baka s pjesmom naše mladosti. Vjerujem da se niti ovdje sjećaju kosaca koji su se s pjesmom vraćali s posjede, da se sjećaju Maruške kad zapiva u balicama, a bare Mile Samca kod odratnih sazdenca. To me zabudi. To me zabudi na cipole, na križopću, a negdje na delanom putu začuje se pajo sama zvoneći volove. U selu se čuje dječja graja, lupa nakovnja, trlice naših baka i stupe momaka. A nedjeljom svetkovinom oblačilo se najljepše ruho koje je bilo brižno tkano i pripremano i opet uz primjene i prigodne arije naše pjesme mnoštvo svijeta na čelu svijetim djevojkama u prekrasnim nošnjama dostojanstveno su hodili na svetu misu. 50. godina u dvorištu Nikole Obranovića igrao se tenis. Dobro ste čuli, bijeli sport. Igra to vranovska mladost predvođena jednom od prvih studenata koji je tih davnih godina nastupao u atletici u Ateni, kad mi još nismo znali što znači dionica na 800 metara. 60. godina pojavljuje se nova, neponovljava generacija sportaša, nogometaša. Bleki, atleta Krpan, Čiro, Rogić, Pirić, Percan, nažalost, pokojni futbaler Joža, te moje malenkost. Generacija koja gotovo desetljeća hara na sportskim terenima, na ovim prostorima. To je generacija koja je u simbiozi s prethodnom, osim sportske, imala i drugu zadaću. Bila je to generacija koja se bojila i znala izboriti za svoj društveni status. To posljeratno vrijeme Vranovljani su posebno bili prepoznatljivi po svom zanatstvu. Bilo je tu mesara, trgovaca, bravara, kovača, kolara, opančara, šnajdera, tišljara, narodnih ljekara, imali smo znanje. Zahvaljujući blizini rudnika i promoćurnosti i znanju nekih naših lokalnih patriota, Vranovina dobila struju, što je ogroman svekolik doprinos. Tamo 1953. bio je radio Kosma na čelu kuće Nikole Branovića i cijelo ga je selo slušalo, a najlađe se slušao glas Amerike, ovdje Grga Zlatoper. Početkom 60. godina, osnutkom gimnazije pedagoškog smjera, obilježen je vizionarskim gledanjem i uskoro su počeli rezultati u svakom segmentu. Našem napaćenom i osiromašenom puku mogućnost školovanja djece kod kuće rasteretilo je obiteljski budžet, a mnogim nama, generacijama, osiguranje egzistencije, izgradnjom tima poljoprivrednog poduzeća Gavrilovića, razvojem lječilišta, omogućilo je mnogima novo zapošljavanje. Tijekom 70-ih, naročito krajem 80-ih, sve više je prisutna politika, kako na društvenom političkom planu, tako i u institucijama, radnim organizacijama, u javnom životu. Što se više bližila 91. godina, sve više su rasle tenzije, te je ljeti iste te godine došlo do eskalacije. Kad su krenule demokratske promjene, skupina naših intelektualaca u tišini i miru, daleko od javnosti, pokušala je artikulirati postojeće stanje, predvidjeti sutrašnicu. Vizionarski gleda na sutra, postavlja ciljeve i zadatke, određuje nosice zadaća s posebnim naglasom na gospodarstvo i društvene djelatnosti i razvoj demokratskih procesa. Duboko svjesni prostora i vremena, te mogućih eskalacija, traži se najprimjerenije rješenje, pa i politička opcija. S obzirom da je u narodu snažno vladalo državotvorno raspoloženje, HDZ je ostala jedina opcija. Događaji slijede filmskom brzinom, kako u državi, tako i u našem okruženju. Rastu tenzije, posebno je apostrofirana Vranovina.
i nije slučajno da se 1990. dogodio incident na Vranovskom mostu, most koji je trebao postati krvavi Vranovski most. Zahvaljujući trezvenosti i razboritosti, spriječeno najgore. Slijedi izuzetan težak i složen period, period iskušenja, teških odluka, nepovjerenja i straha. Za neke ljude bilo je to životno stresno stanje s ozbiljnim posljedicama. I tada, kad je bilo najteže, neki naši ljudi, riskirajući vlastitu opstojnost, sudjelovali u procesu nabavke oružja koje nam šalju naši rođaci, a i država daje. A kad je bilo stani pani, neki su izložili vlastiti život, dali sebe i preživjeli teža ili lakša ranjavanja. Paralelno se vodila teška politička diplomatska drama, ona je prisutna u samom početku, intenzivno, naročito u proljeće 1991. Puno pregovora u 4 oka, nitko nije volio svjedoke, izuzetno teške odluke. Ima li što i ima li itko pravo onemogućiti svom narodu 250 komada dugih cijevi. Bila je to osobna i izuzetno teška odluka, ali hvala Bogu, bio je dan D 28.6.1991. Tu je prisutan gospodin koji je sudjelovao o tome. Donešena je odluka. Tu istu večer za odluku u Vranovi da dolaze policijske snage, saznao je jedino Milan Abramović, čovjek od povjerenja, sa zadaćom da ohrabri ljude da izdrže. 3.7.1991. dolaze policijske snage iz Rijeke i tu je čovjek koji ih je dočekao i smjestio. A s njima i logistika. Štovana gospodo, u tom sastavu formirana je ratna bolnica Topusko. Prva ratna bolnica u Domovinskom ratu koja je postala obrazac novim ratnim bolnicama. Pritusnuti svakodnevnim napadima ekstremista i tadašnje JNA, bojići se okruženja, donosi se odluka o povlačenju. Bilo nas je posuda. Počinje rat, gotovo svi naši ljudi uključuju se u postrojbu. Koliko mi je znano, trojica odlaze u gardijske brigade. Bilo je puno priča i prijepora. Prirodno je da svatko protežira svoje zasluge. U svemu se može raspravljati. Neupitna je jedino domovina, poginuli i ranjeni, istinski dragovoljci i prava i slobode svakog pojedinca, bez obzira na vjeru i vjeroispovijest. Štovana gospodo, svoje moramo voljeti, ali tuđe poštivati. Onima koji su imali petlje otići u profesionalne postrojbe, staviti glavu na panj, kapa im do poda. Zahvala i onima koji su pratili svojom logistikom, jer bez tog jedinstva ne bi bilo ni jedni. Početkom jeseni, odnosno krajem ljeta, odlukom Ministarstva prosvjete, naša osnovna škola izmješta se u Lošinj kao prva prognanička škola u državi koja će biti putokaz i obrazac drugima. Ljeta 1995. kreće redanstvena akcija Oluja. Svi su naši dečki uključeni, neizvjesnost i opasnost svekolika. Srećom, stručnost, hrabrost, odlučnost, pripremljenost, pomela je protivnika. Poneki ranjen, ali svi hvala Bogu živi. U tijeku Oluje imamo i jednog dezertera. Napušta svoju postrojbu, predvidješ i slijed zbivanja dolazi u tim i spašava firmu. Jedino poduzeće na ovom području od posebne skrbi koje mene igla nije nestala. Epilog je znan,
na dušu vinovnika narednih procesa. Već 10. kolovoza 95. moglo se u Vranovinu, oslobođeno, ali devastirano, porušeno, zapušteno, niti jednog krova, niti mačke. Nažalost, nismo zatekli naše neke seljane, mada smo svi već i prije znali za njihovu sudbinu, ali mučko i svirepo ubojstvo ostalo je žal i gorki okus. Za ovo nitko i nikad nije odgovarao. Slijedi povratak sustavan, organiziran, učinkovit, prepoznatelje rukopis načelnika izobranog 93. ratnog načelnika. Tad je vjerovao povratak, imao viziju, znao prioritete, izabrao si suradnike, prihvaćao je sugestije Radio Etinski. Upravo takva organiziranost pripomogla nam je svima u novim nastojanjima. Naši Vranovljani poslovično su bili uvijek vrijedni, znalci, nema što ne mogu, majstor do majstora, kreator do kreatora. I što sve ne, uz to zajedništvo i ukupan rezultat, gradić Peton, urbana sredina, gotovo sva infrastruktura, okupana u suncu zelenila i ponovo, kao u srednjem vijeku, u netaknutoj prirodi, tišina do bola, mir, ni mačku da sretneš, ne usudim se proreći sutra. Vranovljani dijele sudbinu cijele općine, aktivno učestvuju u njenoj revitalizaciji, već početkom jeseni profunkcionirali su sve institucije, općina, komunalno, socijalna služba, školstvo, zdravstvo, elektroporta itd. itd. Tada su svi gospodarski subjekti, sve institucije u rukama domaćih ljudi. Zaposleno je preko 1200 i to mahom naših. Na osnovu postoji osnova za razvoj, nadogradnju, a onda kako je vrijeme prolazilo, tako je počelo raslojavanje, politikanstvo, parcijalni i osobni interesi, stjecanje upitnih privilegija i materijalnih statusa, materijalno-statusnih pogodnosti. Počinje proces opuštanja koji nas je doveo u stanje racionalnosti, krize morala, omalovažavanja temeljnih vrijednosti. Epilog tih odnosa je ovo jadno stanje u svakom segmentu. Općina nam je gotovo svedena na mjesnu zajednicu. Gubimo institucije. Drugi nam odlučuju o sudbini. Gdje nam je ponos? U ratu smo imali snage gledati smrt u oči, a sada ispadamo šonje. Sarkastično nam se rugaju. Rezultat. Djeca nam se razbježeše po bijelu svijetu. A ovo što je preostalo mlađe, čeka prvu priliku da ode. O starima, a starima je perspektiva Karlovac, Švarča, Duga Resa i Markačova strana. Gospodo, ne karikiram. Mi koji smo na to ukazivali prije 15 i 20 godina, bili smo elementarna nepogoda. Sad se postavlja pitanje, kako je moguće da je bez obzira na opće stanje Topusko koje je imalo gospodarske resurse, ljudske potencijale, generaciju starijih i iskusnih ljudi, mlade fakultetski obrazovane ljude svih profila, kompetentnih, obrazovanih u mnogim institucijama pri u najbližim državnim tijelima. Imali smo sklonost i pomoć nekih naših poduzetnika, gospodarstvenika, kako u zemlji, tako i izvana. I ovdje su dvojica prisutna koja su nudili znanje i novac i ništa ne tražeći za urad. Da mi to nismo, a mi to sve nismo pretočili u pozitivne vrijednosti. Pitam kakvi su naše dečki iz tima u dalekovodu. Je li najbolji? Nema boljih. A oni u Novreškoj, znaš, njih zovu Topučanska bojna. To su vam oni što se penju po stupovima, koji se voze po sajlama,
To su oni što će u tuđini izgubiti mladost, obitelj, topli roditeljski dom. A mnogi od nas, umjesto da vodamo za ruku unučad, nosimo mobitele i štrikamo i volimo se na duljinu. Što vam i puče? Izgubili smo familiju, gubimo obitelj, ne razumijemo se s rođenom djecom. Tko nam to učini? Ljudsko prokletstvo materijalne nezasitnosti, pohlepe i bahatosti. Tko je odgovoran? Svi smo odgovorni. Neko više, netko manje. Da li imamo hrabrosti reći basta? Ali znajte da nam je dužnost i obaveza istražiti koliko smo kao narod odgovorni za vlastitu sudbinu. Zato moramo govoriti i pisati o bolnim razdobljima svoje prošlosti, o zabludama i nesporazumima, diobama i podjelama kako u prošlosti, tako i sadašnjosti. Pitanje je da li smo prepoznali stvarnost, da li smo na visini povijesne odgovornosti, da li smo nacionalno svjesni, moralno snažni na putu sudašnjice. Imali smo hrabrosti suočiti se sa svim nam zlom? Imamo li dovoljno htjenja i želje i snaga te prevladati i ostati ljudi koji ne grade budućnost vlastite djece na tuđoj nesreći? Ljudi koji ne mrze, ali ne zaboravljaju. Od rata na ovamo puno je toga. I danas druženje nam je potrebnije nego ikad, ali bez fige u džepu. Druženje i opuštena i dobronamjerna komunikacija koja će iznjedriti ono pozitivno, dobro na korist svih. Ne zaboravite jedini ispravni put, put istine kojeg se neki boje kao đavo tamnjena. Prijatelji, životno i povijesno smo odgovorni pred vlastitom djecom. Ne dozvolimo da odemo u vječna lovišta, u pustoši vlastite duše i neizmjerna bola srca. Hvala na pozornosti.